Zanimljivo, nakon izbora bit će i u Trogiru. Ponovljeni izbori potvrdili su poraz HDZ-a. Pred novim je gradonačelnikom snimanje stanja, a već se spekulira s razotkrivanjem malverzacija bivše HDZ-ove vlasti. Moramo vidjeti što se događalo i za cijelo ovo vrijeme, jer postoje glasine da se u vrijeme tehničke vlade, da su se događale nekakvi potezi koje zapravo tehnička vlada ne bi smjela raditi. Ali sve to skupa ja ne mogu unaprijed kazati kad ne znam. HDZ-ov kandidat Vinko Brkan izbjegava medije. Ljut je zbog razotkrivene priče kako je na prijevaru sebe istaknuo za kandidata zanemarivši stranački dogovor.